Oj, korona, zarazo prokleta, šta učini od cijelog svijeta? Truješ ljude i djecu i žene, bez milosti i bez opomene. I napade domovinu moju, al ćeš zube izgubit u boju. Mi smo narod nikad pokoreni, sa stožerom svi ujedinjeni. Voli Boga i doma ostani, zaštiti se, ne izlazi vani. I vedro čelo i rumeno lice, pozdravlja vas, Gusmarska Mešnice.